Dobro večer, poštovani gledatelji. Pratite sedmicu emisiju u kojoj donosimo pregled najaktualnijih zbivanja ovog tjedna. Evo što izdvajamo. U Splitsko-dalmatinskoj županiji raste broj oboljelih od koronavirusa. U gradu Omišu nema zaraženih, donose se ekonomske mjere. Donosimo vam priču o junakinjama koje pomažu najugroženijima. U Splitsko-dalmatinskoj županiji do zaključenja ove emisije zabilježeno je 8 novih slučaja zaraze koronavirusom, od čega ih je 4 s područja Splita, 2 iz Kaštela, te po 1 iz Solina i po strane. Time je broj oboljelih narastao na 44 na području Splita, dok se broj oboljelih zdravstvenih djelatnika popeo na 13. Od 44 oboljela te 8 novo oboljelih na području naše županije, svega jedan zaraženi je na respiratoru, dok je još 14 osoba hospitalizirano. Preko 300 osoba se nalazi u samoizolaciji, njih 28 je u karanteni na Dujlovu, dok je policija izvršila preko 1000 provjera građana. Imamo 8 novo pozitivnih, dakle ukupno sada 44 osobe. Po lokalnim zajednicama to izgleda ovako: Split 4, Kaštela 2, Solin 1, Podstrana 1. U bolnici trenutno leži 14 pozitivnih osoba, od toga je na respiratoru jedna osoba iz Šibensko-kninske županije i njeno zdravstveno stanje je nešto teže. Imamo srednje teško jedno zdravstveno stanje, svi ostali su zaista zadovoljavajućim zdravstvenom stanju. Od zdravstvenih djelatnika imamo 13 pozitivnih zdravstvenih djelatnika, 88 u samoizolaciji. U samoizolaciji što se tiče građana imamo trenutno 304 osobe. Iz KBC-a poručuju kako je danas zaprimljen najveći broj pacijenata u ovih mjesec dana, te kako je zbog vršenja laboratorijskih testiranja u Splitu i očekivan takav porast. Ravnatelj Julije Meštrović još je jednom upozorio građane na simptome, te odgovorio o stanju ljudstva i opreme u splitskim bolnicama. Primljeno je više novih bolesnika nego što je to do sad bilo, dakle broj se povećava. Isto tako znate za ove okolnosti koje su se događale kod nas u bolnici. Dakle, imamo jednu djelatnicu s našeg Zavoda za nuklearnu medicinu kod koje je dokazana bolest. Također na našem odjelu za hemodijalizu jedna bolesnica je bila pozitivna i naravno odmah ponovo epidemiološka služba, urađen je izvid. Naravno, odmah je odjel isto tako dezinficiran, bolnica funkcionira dobro, mi smo spremni za različite scenarije, pola naših djelatnika je doma, tako da u svakom slučaju se može dogoditi da uvijek dođu oni koji su u tom trenutku zdravi, ako se dogodi neka od ovih situacija poput ovih o kojima sam govorio. Govorili smo o tome da se kod nas provodi testiranje, jučer 52 testa su napravljena. Od sinoć i Nastavni zavod za javno zdravstvo broji prve zaražene djelatnike, zbog čega su uzeti brisevi svih kontakata. Kako je stanje zaraženih medicinara, ravnateljica Željka Karin odgovara. Trebam izvijestiti da po dobivanju pozitivnog nalaza djelatnici koji su radili sa kolegicom su odmah išli u samoizolaciju, odnosno sustav inače kao i u bolnici funkcionira na način da dio djelatnika radi, a dio djelatnika je u kući. Moram reći da je velika većina djelatnika, odnosno svi djelatnici koji su radili nalaz, od svih tih djelatnika dobili smo sinoć kasno potvrdu da je još jedna djelatnica korona pozitivna. Koronavirus je službeno ušao u sve županijske zdravstvene ustanove te je zabilježeno ukupno 9 slučajeva oboljenja. Zbog toga se razmišlja o reorganizaciji primarne zdravstvene zaštite. U Domu zdravlja Splitsko-dalmatinske županije situacija je danas skoro normalna. Dva rendgena koja su bila jučer i prekjučer van pogona, jedan je ponovo stavljen u funkciju. Broj djelatnika koji je u samoizolaciji su dvije doktorice i dvije inženjerke medicinske radiologije i tri privatne doktorice i tri medicinske sestre, znači privatnice koncesionarke, koje su također u sustavu primarne zdravstvene zaštite. U Zavodu za hitnu medicinu 3 djelatnika je pozitivno na koronavirus,
odmah po saznanju oni su isključeni iz rada, svi njihovi kontakti su također isključeni iz rada i upućeni u samoizolaciju. Neke od navedenih djelatnika testiramo prema indikacijama struke. Od idućeg tjedna čitava primarna zdravstvena zaštita ide na malo drugačiju organizaciju rada. Na prvom mjestu najveće promjene bi se trebale dogoditi u dentalnoj medicini koja danas u ovim uvjetima ne može normalno obavljati svoj posao, tako da će velik broj doktora dentalne medicine koji imaju ugovor sa HZZO-om biti doma, a u čitavoj županiji na 14 lokacija koje će biti objavljene, upravo se sad šalju mailovi obavijesti svima kako će služba dalje funkcionirati. Razloga za paniku i dalje nema. Potrebno se strogo pridržavati pravila koje preporučuje nacionalni i županijski krizni stožer. Ostanite doma, slušajte upute, a mi ćemo vas nastaviti obavještavati o tijeku situacije u Dalmaciji povodom ove korona krize. U gradu Omišu za sada na sreću oboljelih od koronavirusa nema, a trenutno je u izolaciji oko 70 građana. Lokalni Crveni križ brine o najugroženoj skupini, onima starijima, a iz dana u dan raste broj volontera. Epidemija koronavirusa zahvatila je cijeli svijet. Broj oboljelih raste iz dana u dan. Na svu sreću, grad Omiš nema oboljelih, a krizni stožer grada na pomoći je svim građanima. I dok su se jučer stvarale velike kolone zbog stupanja na snagu nove mjere zabrane napuštanja mjesta prebivališta, danas je situacija nešto drugačija. Trenutno u Omišu, kao pretpostavljam svim gradovima, zaprimamo dosta zahtjeva. Negdje oko 300-njak dnevno, morali smo angažirati dodatno preraspodijeliti djelatnike da obrađuju te zahtjeve. Uglavnom se javljaju ljudi elektronski, to smo i dali uputu da se ne dolazi u grad, dakle u samo nužnim slučajevima. Nisu neke za sada velike gužve, kažem, tu u samom gradu nema toliko ljudi koji osobno dođu pitati propusnice. To su samo oni ljudi koji se ne mogu služiti mailom. Grad Omiš, kao i mnogi drugi gradovi diljem zemlje, u planu ima donošenje paketa ekonomskih mjera. Evo, dakle, što se tiče paketa mjera, ekonomskog paketa mjera, grad Omiš će isto slično kao i drugi gradovi donijeti određeni broj mjera koje će se ticati, dakle, plaćanja komunalne naknade. Dakle, nastavit ćemo osloboditi od plaćanja komunalne naknade one poslovne subjekte kojima je bila naložena zabrana rada zbog situacije sa koronavirusom. Isto tako ćemo nasad osloboditi roditelje od plaćanja vrtića u ovom periodu kad vrtići ne rade. Isto tako prostore gradske koji su u najmu onih poslovnih subjekata koji su zatvoreni. Isto tako ćemo odgoditi ovršne postupke, odnosno postupke prisilne naplate za vrijeme trajanja ovih zabrana rada i svega ovoga što se događa. I u svakom slučaju nastavit ćemo maksimalno izaći susret našim poslovnim subjektima na području grada Omiša kako bi olakšali da prebrode ovu krizu. Trenutno se u samoizolaciji nalazi 70 osoba, a gradonačelnik je iznimno zadovoljan disciplinom i ponašanjem stanovnika. Što se tiče samoizolacije, isto tako smo u kontaktu sa epidemiologom zaduženim za grad Omiš i nema nekih kršenja koliko smo čuli, dakle ljudi su isto tako disciplinirani. Na području grada Omiša ima otprilike oko 70 ljudi u samoizolaciji i nijedan za sada nema simptome bolesti, što je dobro, i tako da očekujemo u sljedećim narednim danima da će se broj tih ljudi u samoizolaciji smanjiti. Lokalni Crveni križ brine o najugroženijoj skupini, onima starijima, a u Omišu iz dana u dan raste broj volontera. Što se tiče najstarijih i najugroženijih osoba, dakle, prema uputama Nacionalnog stožera i prema uputama Nacionalnog Crvenog križa, to je sve spušteno, znači, na lokalne Crvene križe preko u suradnji sa u koordinaciji sa županijskim Crvenim križevima, tako da starije osobe i osobe kojima je potrebna njega, koji nemaju svojih bližnjih, se mogu javiti na
kontakt telefon Crvenog križa, sve imate na, imamo na internet stranicama grada Omiša. Ugovoreni radovi se nastavljaju, no novi planirani za sada se odgađaju. Gradonačelnik ističe kako slijedi i rebalans proračuna. Radovi na području grada Omiša, oni koji su ugovoreni, se nastavljaju. Dakle, tu nemamo nekog velikog izbora, ti radovi se moraju nastaviti. Svi ti projekti koji su započeti će se i nastaviti. Što se tiče novih projekata, to ćemo sada staviti na čekanje, s obzirom da će situacija biti iznimno teška, moramo te projekte staviti na čekanje. Ono što se planira, znači, odgađamo i rebalans proračuna ćemo svakako morati napraviti. Turistička zajednica grada Omiša pozvala je sve koji su došli u svoje kuće ili stanove za odmor kako se obavezno prijave u sustav e-vizitor. Ta zakonska obveza posebno je bitna u ovom periodu. Dakle, znamo da je veliki broj ljudi koji su vezani za Omiš i koji imaju kuće na području grada, objekte na području grada Omiša, su iz drugih gradova došli sada u Omiš. Ne samo Omiš, nego i druge manje gradove. I koliko čujem od kolega, i na otocima se isto pojavio veći broj stanovnika. Dakle, turistička zajednica je pozvala sve te ljude da se planiraju kako bi imali evidenciju osoba koji su došli na područje grada Omiša. Znamo svi da je ta evidencija itekako važna i bitna, da imamo podatke o tim ljudima koji su došli na područje grada u slučaju bilo kakve pojave, bilo kakve zaraze ili sumnje na zarazu, da se možemo uredno prijaviti to lokalnom epidemiologu i policiji kako bi se stanje reguliralo i dovoljno u red. Nužno je još jednom naglasiti da se svi građani pridržavaju uputa stožera, te ukoliko su u mogućnosti ostanu doma, jer upravo to u ovom trenutku može spasiti nečiji život. Poput svih ostalih lokalnih samouprava u Republici Hrvatskoj, i grad Solin poduzima adekvatne mjere u skladu s uputama Nacionalnog kriznog stožera u svrhu borbe protiv koronavirusa. Kakva je situacija u najmlađem gradu u Hrvatskoj, upitali smo gradonačelnika Dalibora Ninčevića. Iako sa manje od 20 zaraženih, naša županija ne spada u sam epicentar ove krize, na snazi su u cijeloj Dalmaciji stroge mjere opreza i kontrole. Kako su na njih reagirali građani Solina, upitali smo gradonačelnika Dalibora Ninčevića. Moram pohvaliti sugrađane da ozbiljno shvaćaju ovu situaciju. Situacija je ozbiljna i zahtjeva zapravo i ozbiljnost od svih nas zajedno. Ne paniku, ali ozbiljnost u svakom slučaju da. Bilo je iz početka malo pojedinih sugrađana koji su kršili pravila, odnosno odluke i upute Nacionalnog stožera, ali to je bila rijetkost, praktično od jučer. Gotovo da svi poštuju odluke o zabrani rada ugostiteljskih objekata, svih onih kategorija poslodavaca koji u ovim okolnostima ne mogu raditi, ali i odluke vezano za zadržavanje na javnim prostorima, igralištima, ulicima i tako dalje. Evo, tako da mogu pohvaliti sugrađane i zapravo zahvaliti im što su shvatili ozbiljno ovu situaciju, što su poslušali uputstva i Nacionalnog stožera i našeg stožera ovdje u Solinu, jer to je jedini način da preveniramo daljnje širenje bolesti. Od početka ovog tjedna na snazi je zabrana napuštanja mjesta prebivališta te međugradskog prometa. Evo kako izgleda proces dobivanja propusnica za sve zainteresirane stanovnike grada Solina. To je nova odluka je zapravo i moramo se sada prilagoditi toj odluci. Nije lako jer i naši sugrađani zovu i sugrađani koji rade na nekim drugim mjestima, jedinicama lokalne samouprave, i radi ovih propusnica vezano za javni prijevoz, ali i radi načina kako dolaziti na posao. Znači, odluka je donesena o zabrani napuštanja mjesta prebivališta. Naravno da su propisani koji su izuzeci od tih odluka. Sve ono što nije nužno da bi moglo funkcionirati preporuča se, zapravo ovom odlukom se nalaže da se ne napušta mjesto prebivališta. Naravno da ćemo se i mi kao grad prilagoditi i svi poslovni subjekti iz područja grada toj odluci i zadržati i rad gradske uprave na minimum kako bi ona mogla funkcionirati za ove osnovne djelatnosti. Kolika je šteta za gospodarstvo, te na koji će način grad Solin odgovoriti na novonastalu situaciju, ne bi li pomogao svojim poduzetnicima i sugrađanima, gradonačelnik navodi. Bićemo najsretniji, ja kao gradonačelnik, a i građani, a prije svega poduzetnici, da se ovo stanje što prije stabilizira, da se vrati normalno funkcioniranje, likvidnost poslovanja, pa onda sve te stvari koje nisu velike, odmah govorim, nisu veliki iznosi, neće biti problem platiti. Naravno da nećemo inzistirati da se odjedanput plati sve, dogovorit ćemo modalitete otplate u ratama, naravno bez kamata.
Donijeli smo isto tako odluku o oslobađanju od plaćanja participacije sudjelovanja roditelja u radu dječjih vrtića. Znači, oslobodili plaćanja za već od polovice mjeseca ožujka, travanj i svibanj, naravno sve dok traju ove okolnosti. Svi oni roditelji koji su platili za mjesec ožujak, neće im se vraćati sredstva, to će biti preporuka vrtićima, nego će im se odbiti od nekih budućih mjeseci kad vrtići budu radili. Neke od ostalih mjera pomoći su subvencioniranje rada privatnih vrtića, slanje prijedloga da se oslobode roditelji od plaćanja naknada, oslobođenje od plaćanja najma za gradske prostore, dok će se iz proračunskog dijela za europske projekte usmjeriti novac ka sektorima najviše pogođenima ovom krizom. Osim toga, zbog koronavirusa neće patiti ni neki vitalni infrastrukturni projekti, ističe gradonačelnik Ninčević. Projekti koji su trenutno u realizaciji, naravno ukoliko postoje uvjeti da se na gradilištima može raditi, oni će se i dalje završiti. Znači, ovih dana gotovo je asfaltiranje ulice, spoja ulice Mosečka-Kozijačka, nju ćemo definitivno završiti, isto tako u prometnici u Držićevoj. S radom dalje projekt ide, realizacija projekta izgradnje dječjeg vrtića i škole u naselju priko vode, isto tako Tupinolom koji je u fazi realizacije. Međutim, svi oni projekti za koje je provedena nabava, a koji nisu krenuli, za koje nisu ovi izvođači uvedeni u posao, oni će jedno vrijeme morati pričekati. Najprije da vidimo kako će se razvijati situacija vezano za sigurnost samih radnika, ali isto tako vezano za stabilnost proračuna grada Solina. Hoće li ova situacija dovesti do rebalansa proračuna i prenamjene socijalnih doprinosa iz blagajne, iz grada odgovaraju. Što se tiče rebalansa proračuna, naravno da će on biti, ja bi rekao da će to biti debalans, nažalost, proračuna, ali još uvijek nećemo žuriti s tim jer moramo vidjeti kako će se razvijati situacija. Dao sam isto tako nalog pročelnici za financije da napravi simulaciju što bi to značilo kada bi prihode od poreza se ne bi ostvarivali ili gotovo uopće se ne bi ostvarivali od komunalne naknade temeljem ove postojeće situacije. Šta to znači za funkcioniranje grada Solina i temeljem tih podataka i kretanje uopće ovog stanja oko koronavirusa, naravno da ćemo pravovremeno reagirati i održati i rebalans, odnosno debalans proračuna. Bliži nam se Uskrs, neki gradovi općine dijelit će ipak uskrsnice. Za što se odlučio grad Solin? Hoće li uopće biti uskrsnica i na koji način? Mi nismo još uvijek u svom proračunu, uopće nismo predvidjeli sredstva za uskrsnice. Imamo sredstva za božićnice koje dijelimo svake godine, tako da u tom kontekstu, s obzirom na ovu nastalu situaciju, nećemo dijeliti uskrsnice, ali ćemo sva socijalna davanja, ako budu i pojačane potrebe, onim građanima koji ostanu bez posla, koji ne budu mogli zadovoljiti osnovne životne potrebe, usmjeriti upravo prema njima. Još jednu poruka svima. Ne izlazite iz kuće ako to nije potrebno, nemojte panično kupovati, te mislite jedni na druge, jer jedino zajedno možemo prebroditi ovu kriznu situaciju. Iako u Trogiru nije službeno zabilježen niti jedan slučaj zaraze koronavirusom, na snazi su rigorozne mjere zabrane napuštanja mjesta prebivališta te javnih okupljanja. Također, gradske vlasti započele su s prvim potezima u pokušaju sanacije štete koju je ova epidemiološka kriza izazvala. A o tome kako se grad Trogir nosi sa ovom korona krizom, upitaćemo našeg današnjeg sugovornika, glasnog gradonačelnika grada Trogira, gospodina Antu Bilića. Gospodine Bilić, prije svega hvala vam puno na odazivu. Evo, kakva je situacija trenutno u gradu Trogiru? Ima li zaraženih, ima li koliko osoba u izolaciji? Pa evo, za sad prvo bih pozdravio sve gledatelje TV Jadrana i naravno moji sugrađane, moje Trogirke i Trogirane, i zahvalio im što se pridržavaju svih mjera propisanih od strane stožera civilne zaštite i svim kolegama iz stožera koji danonoćno u biti rade na održavanju sustava u gradu. Trenutno situacija u Trogiru pod kontrolom, znači koliko mi znamo i koliko imamo informacija, nema niti jedan zaraženi koronavirusom u Trogiru, nekih 50 osoba je u samoizolaciji, koliko imamo informacije, znači policija to svakodnevno kontrolira i za sada se pridržavaju samoizolacije. Jučer smo obišli naša dva otoka, Drvenik Veliki i Mali, tamo su isto zaduženi povjerenici civilne zaštite i sve, još tamo je situacija pod kontrolom, nastavimo od njima osigurati kvalitetnu opskrbu hranom, dostupnost liječnika, tako da u ovim trenucima u biti se koncentriramo na funkcioniranje nužnih službi u gradu, od komunalnih službi, čišćenja, pranja grada, skupljanja smeća, održavanja rasvjete i naravno rada kriznog stožera, sve drugo je na stand-by stavljeno. Evo, s druge strane vidimo
prazan grad, pridržavaju li se dakle građani odluka o zabrani napuštanja mjesta prebivališta, te kako mogu dobiti toliko nužnu propusnicu, naravno za one koji rade na području Solina, Kaštela, Splita. Pa pridržavaju se građani, evo još ću stvarno jedan put zahvaliti, stvarno od kad su ove uvedene mjere i naši vatrogasci i komunalni redari su bili zaduženi iz početka za kontrolu toga i sad svakodnevno kontroliraju, ali i stvarno se građani pridržavaju. Znači od prvog dana od kad se izdaju propusnice mi smo sve organizirali putem, elektronskim putem, znači dovoljno je poslati e-mail na adresu stožer@trogir.hr sa popunjenim obrascem koji isto imate na web stranici i u roku par sati se dobije propusnica, ukoliko naravno su opravdani razlozi. Isto za one koji nije dostupno, mogu putem telefona 800-430 se javiti, razložiti svoje razloge, pripremit će se propusnica i dogovoriti način dostave da nema socijalnih kontakata, tako da za sada to dobro funkcionira. Nastojimo građanima objasniti da nije cilj propusnice da se dobije pa da se ide iz nekih neopravdanih razloga, znači stvarno nastojimo da samo onima kojima je potrebno, jer evo, slušamo svi iz dana u dan upute i stvarno je nužno smanjiti što više socijalne kontakte. S druge strane, kakav je efekt ostavila ova situacija naravno na grad Trogir, koji ste same mjere pripremili za pomoć sugrađanima, za pomoć svim poduzetnicima koji su u velikom broju pogođeni u korona krizi? Pa sigurno da je osim naravno ove zdravstvene situacije ozbiljna i ekonomska situacija i da će kriza biti velikih razmjera. Ono što je u mogućnostima grada za sada smo poduzeli, sigurno da razmatramo još dodatni set mjera kako smanjiti. Sad već gledamo i ovu našu rashodovnu stranu, da trošimo samo na one najnužnije stvari i čekamo još neke odluke i vlade i države, izmjene zakonskih odredbi da bi mogli u to krenuti u taj drugi set mjera. Ono što smo napravili je naravno da smo sve one koji ne mogu raditi oslobodili plaćanja zakupnine i za javno prometne površine i za poslovne prostore, oslobodili smo plaćanja vrtića roditelja dok djeca ne idu u vrtić i nažalost većina mjera koje vlada donijela se odnosi upravo na ove prihode grada, tako da moramo shvatiti da su gradske mogućnosti sužene, ali ono što je bitno u ovom trenutku da svi budemo zajedno, znači i da budemo solidarni i sigurno će grad i pokušati rasporediti taj teret. Evo, što je sa tekućim, a što je s ovim budućim vitalnim infrastrukturnim projektima koji su se namjerali provesti i za ovu i za iduću godinu? Pa sigurno da ćemo neke morati staviti na čekanje, oni koji su u visokom stupnju realizacije i za koje imamo osigurano sufinanciranje ili iz nacionalnih ili iz fondova Europske unije i koji su jednostavno nužni za funkcioniranje grada smo nastavili, znači prvenstveno se radi o sanaciji deponija u planu, jednostavno moramo negdje odlagati otpad, dovršetak zgrade vrtića isto tako u planu za koje je osigurano sufinanciranje iz fondova Europske unije, reciklažno dvorište i završetak ulice Pudra Gulina koja je jednostavno raskopana i opasnija je u ovom stanju koje je sada nego da se završi. Te četiri investicije idu dalje, sve drugo je trenutno nažalost na čekanju. Evo, kako je vaše viđenje, evo općenito ove cjelokupne situacije, kako je utjecalo na normalno funkcioniranje grada i koja bi bila nekakva poruka za sve sugrađane, za sve stanovnike grada Trogira, ali naravno i za sve ljude koji gledaju televiziju? Pa sigurno da je ovo promijenilo naše svakodnevne živote za ono što se kaže 180 stupnjeva, da se jednostavno tome moramo prilagoditi, ali ona što je poruka, znači i Trogir i Dalmacija su stari preko 2000 godina, preživili smo veće krize, preživit ćemo i ove i sigurno sad ćemo iz ovoga svega izaći zajedno još jači. A nakon najvećeg potresa u Zagrebu u posljednjih 140 godina, tlo još danima podrhtava na širem zagrebačkom području. Ukoliko je mjeri Hrvatska i naša županija trusno područje, podložno potresima, upitali smo seizmologa Tomislava Fiketa. Koronavirus nije jedina stvar koja je pogodila našu državu ovog vikenda. Strašan i razoran potres pogodio je Zagreb i okolicu u nedjelju ujutro uzrokujući još veću štetu od epidemije koja je pokorila čitav svijet. Kakva je situacija u Zagrebu danas, te postoji li strah od ponavljanja scenarija u idućih par dana, provjerili smo kod seizmološke službe s Prirodoslovno-matematičkog fakulteta u Zagrebu. Što se tiče ovog potresa koji je bio u Zagrebu, to je prilično jak potres. Nažalost, rezultirao je i ozlijeđenima i štetom. Međutim, taj potres nije ono najgore što se moglo dogoditi, znači za zagrebačko područje neka projicirana magnituda je 6,3 po Richteru, znači ovaj je bio 5,5 po Richteru, to je ipak puno slabije od maksimalno mogućeg i koji bi bio dakle i puno gori. Nakon toga sad slijedi serija naknadnih potresa, najjači od njih je imao magnitudu 5 po Richteru,
Do jutros u 7 sati bilo je već 63 potresa koji su bili osjetljivi, znači mogli su ih građani osjetiti. Ovakav scenarij ponavljanja potresa seizmolozi su i očekivali. Sinoć i jutro su ponovno građani osjetili blago podrhtavanje bez većih posljedica na sreću. Koja su područja podložna potresima, naš sugovornik navodi. A što se tiče trusnog područja, Republika Hrvatska je na trusnom području. Zagreb nije najtrusnije područje. Najtrusnije područje je područje grada Dubrovnika i tog dijela Dalmacije. Međutim, dakle, tamo su projicirane magnitude nešto čak i više od ovih 6.3 u Zagrebu, znači tamo bi moglo ići do magnitude 7 po Richteru. Međutim, uvijek se gleda, dakle, tamo gdje je veća gustoća naseljenosti, bit će i gore posljedice. Jel? A kakva je situacija u našoj županiji? Seizmolog Fiket odgovara. Što se tiče Splitsko-dalmatinske županije, vi znate da je bio onaj makarski potres koji je sigurno ostao u pamćenju u starijem dijelu populacije. To je bilo zaista jako neugodno iskustvo i bilo je i šteta i puno ljudi se i tada raselilo. Dakle, za očekivati je isto tu negdje magnitude do 6,5 po Richteru, recimo Alpari u Zagrebu. Jel? A u čitavoj srci kaosu kojeg je izazvala epidemiološka kriza, često zaboravljamo one kojima je pomoć najpotrebnija, a to su stari i nemoćni. Zato smo posjetili patronažne sestre koje brinu o tim osobama. A kako izgleda zdravstvena njega za stare i nemoćne u vrijeme ove epidemiološke krize, upitat ćemo našu sugovornicu. Evo, kako izgleda jedan radni dan u brizi o starijim i nemoćnim osobama povodom ove korona krize? Pa evo, s obzirom na korona krizu, malo smo više okrenuti prema pacijentu. Dakle, nije to samo njega u kući, to je i pomoć pacijentima našim u kući. Ako treba do liječnika, do ljekarne, obaviti spizu, donijeti sve što treba, jer imamo puno nemoćnih, oni koji nemaju nikoga. Znači, trebamo otvoriti srce i pomoć svima. Eto, kako izgleda nam prosječan radni dan, radno vrijeme, koliko traje i na kraju priče, što kažu sami stariji nemoćni, kako se oni osjećaju povodom ovog koronavirusa? Znači, naše radno vrijeme je neograničeno dok ne obavimo, znači svakog pacijenta, dok ne obiđemo sve što treba, jer ima, kažem, puno potrebitih. Šta kažu pacijenti, sretni su što imaju nas, bar neko da im dođe i da im pomogne u ovakvoj situaciji. Koliko ima otprilike takvih osoba na području tog grada Splita u kojima sama ustanova Zdravka brine? Pa ima ih puno, puno ih ima. Ima nas sestara 6 koja pokriva, svaka pokriva svoje područje. Nažalost, ima ih puno. Evo, recite mi, što primjećujete sada kod ljudi? Da li ih je ova situacija, na koji način ih je zapravo promijenila i utjecala na njih, pa i na naš život općenito? Pa mislim da su se puno ljudi otvorili, ima puno ljudi koji pomažu, kažem, počevši od nas pa nadalje. Više niko ne gleda nikakvu korist nego pomoć, pomozi, doniraj, daj, učini, pomozi. Naravno, u ovome svemu ne smijete zaboraviti ni vaše vlastito zdravlje. Kako vi stojite s ovim zaštitnim sredstvima, rukavicama, maskama, dezinficijencima? S obzirom na cijelu ovu situaciju, jako loše. Znači, rukavice, dezinficijens, alkohol, to imamo za negdje 10 dana. Poslije šta ćemo, ne znam, maskica uopće nemamo. Ovo su iz naših, od naših mama, baka, teta, koje nam pomažu da zaštitimo, kažem, sebe i naše pacijente. Šta ćemo dalje? Vidjet ćemo. Koronavirus najviše pogađa naše najstarije pacijente. Imate li vi sami zapravo poruku za njih i što bi mi mogli napraviti da ih zapravo zaštitimo u ovo vrijeme epidemiološke krize? Znači, za starije, bolesne, nemoćne, neka vrijedi ono, ostani doma, a za nas sve ostale, znači, bez obzira na zdravstvene radnike, pomozite nama, zdravstvenim radnicima, da imamo što manje posla, znači, ako nekome treba nešto donijeti, odnijeti pomoć, pomozite. Hvala vam puno. Malim. Eto, čuli ste našu sugovornicu. Poslušajte apel, ostanite doma, ne kupujte panično, te olakšajte svakodnevni rad ovim neopijavanim heroinama. Poštovani gledatelji, za kraj još jednom pogledajmo pregled najzanimljivijih ovotjednih događanja. U Splitsko-dalmatinskoj županiji raste broj oboljelih od koronavirusa.
U gradu Omišu nema zaraženih, donose se ekonomske mjere. Donosimo vam priču o junakinjama koje pomažu najugroženijima. Poštovani gledatelji, pratili ste još jedno izdanje emisije Sedmica. Srdačan pozdrav i ostanite doma!